Evo, dobar dan, pozdrav svima vama nazočnima na današnjoj tiskovnoj konferenciji. Ja vam se prije svega želim zahvaliti što ste došli, što ste zainteresirani za ove teme koje smo naveli u pozivu. Kratko ćemo na ovoj konferenciji, ja ću nekih 20 minuta izložiti ono što imam, ostavljamo prostor kasnije za pitanja, a povod za sazivanje ove konferencije je prije svega stanje u šumarstvu u ŽGD-u Herceg-bosanske županije i naravno sva ova zbivanja kojima smo svjedoci u zadnjih 10-15 dana, koja se nisu tako davno ponovila u našoj županiji, prije 2 godine smo imali sličnu situaciju. Ja ću krenuti jednim kronološkim slijedom i ono što smo mi ove, evo već 4,5 godine mandata zabilježili u kojem trendu i kojem smjeru ide šumarstvo u ovoj županiji. Krenut ću od ŽGD-a i navesti vam neke konkretne podatke vezane za poslovanje ŽGD-a i činjenice od kojih se pobjeći ne može. Dakle, činjenica je da je temeljni kapital ŽGD-a od 2013. godine, kad je iznosio 43,5 miliona maraka, 2018. godine je smanjen na 30 miliona maraka. Znači, imamo smanjenje temeljnog kapitala od preko 13,5 miliona maraka, a o tome se uopće nije raspravljalo od strane vlasnika. Vlasnik ŽGD-a je Skupština Herceg-bosanske županije. Ta tema čak nije mogla ni doći na dnevni red, nije bila ni na dnevnom redu vlade, jer ŽGD nije sukladno zakonu podnosio izvješća ni vladi da bi vlada to uputila na Skupštinu. Kako dolazimo do takvih situacija, ja ću kratko osvrnuti se na rad ove uprave vlade, koja od 2017. je na čelu ŽGD-a i te prve godine je iskazala gubitak od 2,7 miliona maraka i odmah su donijeli odluku bez rasprave na Skupštinu da se umanji temeljni kapital. 2018. godine gubitak je 1,5 miliona maraka, s tim da ja odgovorno tvrdim da unutar ŽGD-a dugom nizu godina postoje nepravilnosti u knjiženju, da se namjerno prikriva gubitak i da revizija koja se radi unutar ŽGD-a nije zakonita, ne radi se na propisani način, objasnit ću i zašto. Taj gubitak je iskazan 1,5 miliona maraka, a godinama se, na primjer, održavanje šumskih puteva koji su isključivo trošak knjižilo kao investicije u tijeku da bi se umanjio gubitak. Ako uzmete da je to godišnje neki 1,5 miliona maraka, pa pomnožite godine unazad, za toliko se samo na toj stavci prikrio gubitak ŽGD-a. Dalje, što se tiče samog rada tih nezavisnih tijela u ŽGD-u, napominjem da je revizor, glavni revizor koji godinama radi reviziju za ŽGD, uposlen na ugovor o djelu u ŽGD-u na 2000 maraka, a njegov uposlenik, čovjek koji je inače uposlenik ŽGD-a, radi reviziju za ŽGD. Isto tako napominjem da je i šefica računovodstva radi usluge računovodstva za najveće kupce ŽGD-a. Ovih dana je upošljen i član odbora za revizije u ŽGD. Pa tako da objektivnosti tih tijela ja ne bih govorio, samo znam da smo na početku rada ove uprave zajedno sa jedinom najstručnijom firmom u ovoj državi Revikonom dogovorili da se napravi analiza financijskog poslovanja ŽGD-a, međutim taj dogovor je naravno izigran i to se napravilo nije. Iz tog razloga iskazujem sumnju u ostvareni rezultat i u 2017. i 2018. godini, a plan poslovanja za 2019. godinu, koji je napravljen na bazi 800 uposlenih radnika i na rekordnu realizaciju 500 tisuća kubika, možemo već sada kalkulirati na kraju 9. mjeseca da je realizacija tog plana, što se tiče sječe, nekih 60%, da je broj uposlenih 950, i ako samo izračunamo otprilike projekciju rezultata do kraja godine, ako će ostvariti se sječa na nivou 85%, što je isto upitno, zavisi od vremena, kakvi će biti vremenski uvjeti, možemo očekivati gubitak od 7 miliona maraka. I to je ono o čemu sam ja u Skupštini pričao, a nikoga nisam optužio da je ukrao 13 miliona, nego sam odgovorno tvrdio i sad tvrdim da je akumulirani gubitak u ŽGD-u veći od 13 miliona maraka. A to će pokazati kraj ove godine, nažalost ta situacija alarmantna i takvim tijekom smanjenja kapitala mi u roku 2 godine ćemo praktički ostati bez ŽGD-a. Međutim, to nikoga ne zabrinjava. Mi, argumenti koji se potižu cijelo vrijeme su priča o likvidnosti. Likvidnost nije nikakav ekonomski pokazatelj. ŽGD posluje na način da naplaćuje avans od svojih kupaca i ta likvidnost se vrlo brzo potroši ako ste vi poslujete duži vremenski period sa gubitkom. U posljednjih par godina se plan pokušao spasti na način da su se dizale cijene drvnih sortimenata. Pa da bi se napravio neki plan da je on na nuli, jer troškovi konstantno rastu,
2017. godine ova uprava je bez suglasnosti vlade potpuno nezakonito podigla cijene drvnih sortimenata, ja to odgovorno tvrdim, a 2018. su opet podigli cijene drvnih sortimenata mimo poslovnika o radu vlade, jer je na jedan neposlovnički način ta točka predložena na dnevni red vladi. Znači, dva uvećanja cijena su dovele do situacije da drvoprerađivači koji su suočeni sa raznim izazovima na tržištu, gdje je jasno da jedna globalna kriza se približava i ta kriza će prvo pokositi građevinsku industriju, samim tim i tržište ove robe koju prodaju naši drvoprerađivači, već sada alarmantno upozoravaju i ministarstvo i javnost da imaju male količine robe na stanju, da je etat koji se sječe nedovoljan, vi ste spomenuli to na konferenciji, da bi se namirile njihove potrebe onih koji rade u ovoj županiji, i uz povećavanje cijena mi dolazimo u situaciju da se narušava cijeli sustav. Cijeli sustav se narušava pod krinkom vođenja nekakve socijalne politike koja ljudima koji su kao socijalno zbrinuti u ŽGD trebala prije svega osigurati dugoročan izvor plaća, da oni ne ovisi o tome hoće li danas radi, sutra ne radi. Dakle, ja ću kratko, neću se puno referirati na samu situaciju oko opskrbe drvoprerađivača, samo ću reći da postoji u Federaciji Bosne i Hercegovine zabrana izvoza sirovine u RS. Na nivou županije cijelo vrijeme postoji, mi smo je donijeli, zabrana izvoza sirovine iz županije. Međutim, svaki dan smo svjedoci da se taj izvoz sirovine događa, da se razne pretovari na granicama naše županije. Razne smo akcije provodili da bi spriječili takve aktivnosti. Inspektori Herceg-bosanske županije su izdavali izvršna i specijska rješenja gdje su jasno dokazali da pojedini drvoprerađivači nemaju nikakvih kapaciteta za rad, imaju samo sebe i ugovore koji dobivaju iz ŽGD-a iz godine u godinu i izvoze po 80.000 kubika najvrednije sirovine. I to je ono što mi svi znamo. Međutim, zabrinjavajuće je da kad jedno ministarstvo, jedna inspekcija uputi izvršna rješenja da se nekome oduzme to pravo da bude praktički samo trgovac sirovinom, da se ŽGD na to ogluši i da praktički nastavi raditi na isti način, a ja vam to mogu dokumentirati kasnije ako trebate i dokaze po tom pitanju. Ono što dalje zabrinjava i zašto je bitno ovu konferenciju održati i reći ovo sve što ću ja ovdje reći, je situacija u budućnosti. ŽGD više ne može trpiti političke obračune preko same tvrtke, jer smo pokazali malo prije po ekonomskim pokazateljima da još jedan ovakav lom će značiti kraj ŽGD. Da je tome tako, mi smo upozorili ŽGD već prije godinu dana, jer smo obradom podataka, iskaza sječa koje nam je dostavilo samo šumsko gospodarsko društvo, po godinama sječa od početka važnosti šumsko gospodarskih osnova, zaključno sa 2018. utvrđen je niz propusta i kršenja zakona gotovo u svim propisanim stavkama ograničenja. Ja ću vam navesti samo neke primjere i ponavljam da je ovo napravljeno na temelju podataka koje nam je dostavio ŽGD, gdje se u dobrom dijelu gospodarskih jedinica koje su u kategoriji pretežno visokih šuma sa prirodnom obnovom po šumsko-gospodarskoj osnovi, gdje je dozvoljena sječa, na primjer, etata za 10 godina 134.000 kubika, šumarija je za 6 godina posjekla količinu od 177.000 kubika, ili 43.000 kubika više nego što je dozvoljeno za 10 godina. Preračunato postotke, to je 32% više. Za 6 godina, odnosno na ono što se smije sjeći za 10 godina, a zakon je tu izričito jasan i kaže da šumsko-gospodarske osnove dopuštaju sječu 1/10 godišnje. Tih primjera po gospodarskim jedinicama ima više. Ovo nije jedan podatak koji iskače od ostalih. Ovo nije mali postotak u zbroju, nego vrlo značajan. I mogu vam nabrojati, ako je potrebno, ovo primjer za šator Glamoč, da je sječa za 6 godina predviđena bila prekoračena za 82%. Šta to znači? Da te šume se nemaju kad obnoviti, kad se ulazi u te odjele, da se više praktički nema šta posjeći, a se posjeklo u prethodnom periodu. Izričito je prekršen zakon, jer zakon nalaže da se smije sjeći samo 1/10 kako vrijednih, tako i onih manje vrijednih šuma. Međutim, ŽGD-u se nekakvim famoznim preklasacijama i odborima za preklasaciju ti brojke sakrivaju, ovi se podaci ne prate na godišnjoj razini, o njima se ne obavještava ministarstvo.
nego se na kakvim famoznim preklasacijama sve to potrpava pod neke količine koje se ne sijeku, primjera, o manje vrijednim šumama, koje su isto tako po zakonu se dužne održavati i podizati u viši rang. Ovo su činjenice, ove podatke nama dostavilo Šumsko gospodarsko društvo. To će i itekako utjecati na poslovanje ŽGD-a u periodu koji dolazi. I ne znam na koji način će se dalje planirati ekspanzija i broja uposlenih i realizacije. Kratko ćemo se osvrnuti ovdje jer je na prethodnim tiskovnim konferencijama bilo riječi i o Zakonu o šumama. Zakon o šumama, to jest izmjene i dopune zakona koje smo mi prije 3 godine predložili Skupštini, je jednoglasno usvojen, ali u formi nacrta, iako je bio u prijedlogu na Skupštini, sjećate se te rasprave, iz razloga što je tada politički dogovoreno od strane predsjednika kluba HDZ-a i SNSD-a da se ruši vitalnim nacionalnim interesom usvajanjem to zakona. I mi smo povukli zakon u formu nacrta, pa bi, da bi se kasnije blokirao na vlade, evo već 3 godine nije dospio na dnevni red vlade, a zašto? Zato što smo tim zakonom pokušali spriječiti ovakve radnje u šumarstvu. Taj zakon nikakve ovlasti ŽGD-u nije oduzimao, nikakvu ovlast nije prenosio na ministarstvo, to možete ustanoviti na našoj web stranici gdje smo podigli izmjene i dopune zakona i sve amandmane koje je na njega dao ŽGD. I ti amandmani, svi osim jednog koji iz tehničkih razloga nije bio mogao uvršten, bili su uvršteni knjigovodstva u ŽGD-u, praktički išle na fakture kupaca. To bi značilo da više ne možete natovariti 38, a platiti 32 kubika. Zato što automatski imate povezane podatke. To se nastojalo izbjeći i nastalo se izbjeći da šticari moraju imati GPS uređaje na sebi, da se kontrolira transport te sirovine, da vidimo da li ima izvoza iz županije i tako dalje. I to je jedini razlog rušenja zakona. Ako vas zanima više, možete sve to provjeriti na internetu o čemu se radi. Taj zakon je srušen i nezakonito, već 2 godine se sprečava da dođe na vladu Herceg-bosanske županije da se ponovo pusti u skupštinsku proceduru, a to je jedan od načina na koji smo mi pokušali zaustaviti ovo što se već decenijama događa u ŽGD-u. Imamo jedan zanimljiv problem i ono što sam ja na skupštini govorio, to je sam način upravljanja ŽGD-om nije dobar. To se vidi već iz svih ovih događanja, a iz rezultata. Apsurdno je da vi dođete u upravu ŽGD-a, ustanovite cijeli niz nepravilnosti i ne poduzmete ništa. Primjer ću navesti. Ja sam početkom mandata ove uprave od tehničkog direktora, jer imamo saznanje u ministarstvu da se vrši sječa u minsko sumnjivim površinama, odjelima koji su minirani, što nije dopušteno zakonom. Te površine nisu sastavni dio osnova. Ja sam dobio izvješće od tehničkog direktora Davida Mioća, koji on i potpisao, gdje je hladan priznao da su od 2017. do 2016. posjekli u odjelima na minsko sumnjivim površinama 4 milijone 800 tisuća maraka. Ovo je nezakonita sječa. I ovo je David potpisao. Ja ga pitam, šta je napravio po ovom pitanju, da li je ta praksa se nastavila i dalje? Postavljam pitanje da li se odjeli prvo posijeku pa se onda deminiraju. Jer imamo nekih primjera da se i to događalo. Mislim, i ovo je istina, i ovo će ići na policiju da znate sve ovo što nabrajam, da je prekršen zakon. Za sve ovo ćemo protiv odgovornih pojedinaca, već smo podnijeli, podnosimo kaznene prijave. A gospodin Mioć je u svom mandatu zaposlio brata, ženu, otvorio firmu koja se bavi poslovima geodetskog snimanja u šumarstvu i dobro se naučio od onih starijih kolega kako se lukavo rade poslovi kad se dođe u poziciju. Međutim, trebalo upravo sprečavati ove stvari da se događaju. Rekao sam vam reč dio zakona o šumama, slobodno postavite pitanja kasnije. Na temi, na toj konferenciji bilo ugovora i ugovor o prijenosu poslova gospodari, gdje smo mi, evo cijele prepiske sa ŽGD-om koja traje dugo, a uprava ŽGD-a koja ima jednu vrlo zanimljivu poziciju suprotno statutu i zakonu, direktor ŽGD-a u isto vrijeme predsjednik stranke, pa za njega zakoni ne važe. On je jednostavno pokušao doći u poziciju da ja odem s ove pozicije, pa da se cijeli ovaj tepih ostavi na svom mjestu gdje je, da se potrpa i da se potpiše ugovor onakav kakav se želi. Ugovor je pripremljen u ministarstvu na datum 10. travnja 2019. godine i čeka ŽGD da ga potpiše.
Međutim, zašto se to nije dogodilo? Zato što su oni nama prvi put obratili po pitanju ugovora 31. svibnja. Mi smo im u roku od par dana 6. lipnja odgovorili da smo pripremili odgovor, da je on spreman za potpis, ali tražimo provjeru prethodnog ugovora sukladno članku 13. prethodnog ugovora da utvrdimo da li ovo stanje za koje tvrdimo da je tako, da je se to stvarno događa. Naravno, tu nastaje muk u komunikaciji, pa onda mi prvo kolovoza opet napominjemo da bi nam trebalo odgovoriti na prethodni dopis, upozoravamo da se radi bez ugovora, ugovor ih čeka u ministarstvu, oni čekaju da se formira nova vlada i da dođe ministar koji neće postavljati pitanja. 16.8. nam tek odgovaraju na traženje članova mješovitih povjerenstva koji će utvrditi činjenično stanje što se tiče radova u šumarstvu. Dakle, kupuje se vrijeme. 23. i mi odgovaramo i pravimo plan rada tih povjerenstava, pravimo rješenja za komisije. 17.9. oni nas obavještavaju dopisom i kaže da će nam svi zatraženi podaci biti uskoro dostavljeni. A to su podaci na osnovu kojih je ovo povjerenstvo trebalo raditi. To je znači bilo prije mjesec dana. Toliko o ažurnosti oko potpisivanja ugovora i stoji činjenica da SGD ilegalno sječe šumu od 10. travnja, ali ne krivicom ministarstva, nego upravo uprave koja se digla iznad zakona i oni smatraju da oni jednostavno mogu sjeći ilegalno šumu i da to mogu reći na javnoj televiziji da im niko ništa ne može. Međutim, ja mislim da to baš nije tako, a i dalje ih pozivam da što prije dođu potpisati ugovor, jer stvari treba vratiti u okvir zakona. Zbog svega navedenog ovoga što sam rekao ovdje, ja ne znam koliko ste koncizno mogli pratiti. I zbog nemogućnosti da uspostavimo bilo kakvu komunikaciju u ovakvom nakaradnom sustavu upravljanja SGD-a, mi nismo imali drugi način osim uvođenja pravilnika, na primjer, niko živ ne zna po kojem pravilniku prodaje drvnih sortimenata SGD radi. Pravilnik koji je usvojila vlada nikad nije potpisan od strane predsjednika vlade i nikad nije objavljen u Narodnim novinama. Posljedica toga je da SGD radi malo po ovom pravilniku, malo po onom pravilniku. Upravo ti pravilnike i akcije koje smo predlagali zajedno sa izmjenama zakona su trebali spriječiti pojavu ovakvih stvari koje su do sada hladno prolazile. Mi smo prisiljeni u ministarstvu radi budućnosti SGD-a, radi pozicije u kojoj ako se ponovi ovo isto za par godina SGD-a neće biti, podnijeti kaznene prijave protiv svih počinitelja ovih stvari za koje smo kao tumač zakona o šumama ustanovili neosporno da su zakoni prekršeni. To smo već i napravili i obratit ćemo se svim pravosudnim institucijama da se taj posao napravi do kraja, prije svega u zaštitu SGD-a, Herceg-bosanske županije prilike da SGD postane moto razvoja, da ostane u poziciji da može garantirati razvoj i korištenje potencijala ove županije. I nadam se, ja znam da ovo države nikad ni za što niko nije odgovarao, ali za sve postoji prvi put. Još vrlo kratko, spominjala se interesna skupina na preskonferenciji povjerenika Skupštine Herceg-bosanske županije i OŽGD-u. I zanimljiva je ta priča o internetnoj skupini, jer je nas zadesila upravo na početku rada ove vlade, na čelu koje je bio Draško Dalić. Nedugo nakon formiranja vlade održan je sastanak jedne interesne skupine sa potencijalnim koncesionarima Herceg-bosanskih šuma i pouzdano znam, jer su tada ti podaci malo krili od mene, ja sam bio neki mladi ministar koji nije trebao postavljati pitanje. Pouzdano znam da je upravo Branko Ivković bio na sastanku sa interesnom skupinom i to ne u funkciji bilo čega, već predsjednika stranke tada još imao samo tu funkciju. Na tom sastanku je bio i gospodin Dalić kao predsjednik vlade tada i on je bio stava prije svega direktor SGD-a Draško Brnić i ja da se tu ne smije razgovarati na način davanja šuma u koncesiju, u situaciju kako se mi nalazimo u tom trenutku, zakon nije dozvoljavao. Međutim, šta se poslije toga događa? Prvo, Draško Brnić, pa Draško Dalić, pa i ja postajemo bivši, a tadašnji predsjednik HDZ-a postaje direktor šumarije, isto tako postaje i predsjednik opet HDZ-a i provodi jedan famozni plan ekonomski poznat iz vremena bivše Jugoslavije u SGD-u, a to je politika vrlo poznata u uništavanju tvrtki, znači prekomjerno zapošljavanje, investicije bez ikakve opravdanosti ekonomske i naravno
svi ovi poslovi koji sam vam ja napravio su najmanju ruku mutni. SGD postaje gubitnik i mi bi za par godina trebali moliti nekoga da ga dokapitalizira i spasi. Ja odgovorno tvrdim da samo jednu osobu znam koja je bila član te interesne skupine, a to je Branko Ivković. U ovim stvarima, ko je bio na tim sastancima i gdje su se održavali, možete provjeriti sa bivšim predsjednikom vlade i sa direktorom SGD-a. Evo, toliko od mene. Ja sad otvaram vama mogućnost da pitate sve što vas zanima. Evo, gospodine Brečić, iznijem se da nam brzo podataka, a kažete da oni nisu dostavljali izvješća vladi. Kako to da nikada nise ovo sve prezentirao na sjednici vlade i pozvali nekog od predstavnika ŠGD, pa da se na sjednici vlade to razvoje? A evo, prema na skupštinu, izvještaj ne može doći na dnevni red, neko krije taj izvještaj, pa je i to bila prilika da se u sklopu izvještaja, u sklopu jedne rasprave u skupštini, priča o svemu tome, ko radi, kako radi, gdje ti radi. Pa slažem se s vama, skupština u prošlom mandatu, a i ova, evo, već se bavi SGD-om, je prije svega trebala razgovarati o srži, a to je poslovanje SGD-a. Ja sam ove podatke vadio s interneta. Osim podataka koje smo uspjeli obraditi, a to je po zakonu trebao raditi SGD o osjećivom etatu po osnovama. Znači, ni jedno izvješće, niti smo mi 2019. dali suglasnost na ovaj plan, niti su oni tražili, niti je povećanje cijena prošlo proceduru vlade, niti smo mi imali šta predložiti vladi kao materijal da se raspravlja o poslovanju SGD-a, na primjer, 2018. i 2019. godine. E, vidite, ja ću vam nakon ove preskonferencije dostaviti dopis gdje 20 točaka koje je kandidiralo ovo ministarstvo, neke već po 2 godine čekaju da dođu da dnevni red vladi. Jednostavno, od nekakvih političkih zbivanja ovdje se došlo u poziciju da se nas kao ministarstvo izoliralo i da praktički ne možemo kandidirati ni one osnovne točke na vladu. A da vam iskreno kažem, neke stvari na zatvorenom je smiješno komentirati jer svak sve zna. Nisu ovo podaci koje smo mi izmislili pa revoluciju digli, to je apsolutno poznato i ovo više nije za postupanje vlade, nego prije svega vlasnika, a po meni pravosudnih tijela. Zanima me još jedna stvar. Pod vašim patronatom je uprava za šume, a kaže ilegalno se sječe i što što se radi. Šta je radila ta uprava? Zašto su primali vlade? Uprava za šume, nekad kad je neko smišljao ovaj model upravljanja SGD-om, je vrlo dobro se potrudio da napravi jednu kariku koja se zove Uprava za šume, zaposli u nju 50 ljudi i samo jednog inženjera šumarstva. Drugi inženjer šumarstva u SGD je zaposlen mjesec dana prije nego što sam došao u mandat. Praktički ministarstvo nije imalo stručnog kadra sve ove godine od kada su se događale sve ove stvari. I tek smo sada imali priliku, znači nijedan inženjer šumarstva ne želi raditi upravi za šume iz razloga što šumar ima bar 50% veću plaću. Tek mukotrpni rad, on dovoljno smo jednog stručnog čovjeka iz Mostara koji je bio dovoljno stručan da uopće obrađuje podatke koje mi, ako ih dobijemo iz SGD-a. Pitanje je kapaciteta uprave za šume da radi svoj posao. Nama je, dozvolite se onda dovršim, upravo u razgovorima sa SGD-om smo mi njima prenijeli dijelove poslova i obaveza, obzirom da imaju i takakve kapacitete, da bi se skoncentrirali samo na onaj dio koji uprava tehnički može obavljati. Međutim, ti su procesu prekinuti u nadi da će se sa svim tim prestati i da uprava za šume će ostati tako jedan privjesak koji služi kao pokriće za sve. I takakvu prepisku i takakve sastanke smo mi držali upravo oko načina funkcioniranja šumarstva, oko priprema federalnog zakona i pozicija tih uprava koje su u prijedlogu zakona bile federalno da se gase. Mi svoju upravu nismo htjeli gasiti, nego smo je htjeli reorganizirati da radi one poslove koje može raditi. Međutim, u tome se stalo iz razloga što je SGD odlučio da u jednom trenutku sve ono što smo dogovorili stavili na papir i prenijeli. Zato možete dobiti dokumentaciju poslije sastanka, jednostavno se više neće dolaziti na sastanke. Znam da vama logično da se ovlasti sa uprave za šume prenose na ŠGD, da te ŠGD same sebe kontroliraju. To vama logično? Ne, upravo suprotno. U cijelom tom sustavu je bilo zamišljeno da uprava za šume upravo da ona kontrolira SGD, što do sada nije bio slučaj. I ko sada kontrolira?
SGD? SGD sam sebe kontrolira od kako je osnovan, jer je na takav način postavljena igra. A dobro što radi upravo za šume zrkne? Dobro pitanje, evo, sad ću vam navesti jedan primjer vezan za kontroliranje rada SGD-a. Dakle, uprava za šume, ministarstvo, pa čak i SGD, uhvate ilegalan transport sirovine iz Županije Herceg-Bosanske u Republiku Srpsku. Skinu kamione, snime ih, uhvati ih, izvagaju, dokažu da nemaju pravo to, dokažu čak i da ti koji su ugovore sklopili nemaju nikakvi tehnički uvjeta za obavljanje tih poslova. Oni radi 80.000 kubika svake godine. I ta izvršna rješenja ministarstvo koje je napravilo sa upravom, pošaljemo i ministarstvu gospodarstva koje izdaje ta rješenja SGD-u. I tražimo da se raskinu takvi ugovori i da se te dozvole za rad takvih objekata koje uvjete nemaju ukinu. To su izvršna inspekcijska rješenja. Na njih se ogluše svi. SGD nam dva puta odgovore da će razmotriti, da će razmisliti šta će napraviti dan danas posluju s tim ljudima. E sad vas ja pitam, ali to posao za SGD ili je to posao za pravosudne institucije? To jest posao za upravu i za inspekciju. To su izvršna inspekcijska rješenja. Da, evo, kad govorite inspekciju, evo i vi ste danas to kazali, da se ilegalno eksploatira šuma. U pitanju su tisuće kubika i tako dalje. I sada, koja je to poruka ovim građanima? Na primjer, neka sirotinja usjeće 2-3 metra drva i završi na sudu, a ovo svakome je normalno da se ilegalno sjeku tisuće. Šta radi inspekcija, šta radi upravo za šume? A gledajte, novi zakon, izmjene dopune zakona o šumarstvu su predvidjele da i privatne osobe mogu vršiti sječu šuma. Nije normalno da vi imate zarastanje evo cijelog limanskog kraja, a da privatnik ne može u dogovoru sa SGD-om platiti i usjeći sebi drva za ogrjev. To naš zakon podržava. Izmjene zakona su trebali to omogućiti da se bar pođe krčiti ovaj dio koji je apsolutno zarasto, da se ljudima omogući, ako imaju vremena i volje, da sebi usjeku ogrjev. Međutim, takve stvari se ne prihvaćaju, jer je nemoguće kontrolirati situaciju kad su čisti računi. Zato taj zakon nije usvojen. A ja se slažem s vašom konstatacijom da nije normalno da privatnik ili osoba za 2 kubika odgovara inspekciji i svima ostalima, a da ove sve cifre, ili 4.800.000 vrijednost robe koja je ilegalno posjećena u minsko sumnjivim površinama, prođe kao neko normalno stanje stvari, normalno funkcioniranje. Što se tiče ilegalne sječe koja se provodi u zadnjih 5 mjeseci, prije svega bi trebalo pravosuđe funkcionirati. Mislite, to je test? Tako je. Imate crno na bijelo, imate direktora SGD-a koji je priznao da ilegalno sječe već 10 miliona maraka. Mi smo se obratili svim nadležnim institucijama i ova pres konferencija bi trebala potaknuti da što prije reagiraju. Jer nastavila se ta praksa sa ovim pokazateljima od SGD-a, neće za par godina ostati ništa. Imate još pitanje. Da je u 5 godina prije nego što je ova sadašnja uprava došla, koju vidim i gore na kupresu, otpisano 17,5 milijuna maraka dugovanja gospodarskim subjektima, pa čak i primjestu koji je nakon toga otišao u stečaj. Kojom logikom se otpisuju dugovanja nekome? A to bi dobro... I u tolikom iznosu. To bi dobro bilo da je uprava precizno i jasno vama rekla na koji način se to dogodilo. Svi su pokušali potrpati taj tepih Finvesta i šutili su o tome dok nije došlo stani pani. Međutim, činjenica je da je kapital smanjen sa 43,5 na 30 milijuna maraka. Činjenica da se dugovi Finvesta, koliko se ja sjećam, nastali u 2000. godinama. I činjenica da dok se provodio stečaj nad Finvestom, svi su šutili u ovoj županiji. Poslije šta se računovodstveno radilo po SGD-u, to najbolje znaju direktor SGD-a, to je sadašnji direktor koji sve te podatke ima, a nije iznešen ni jedan podatak, nego tvrdnja da je nekom neko nešto otpisao. Otpis je jedno, stvaranje loših dugova je drugo. Da, čini se cijelo te priče, da je najčudnije to
što u rukovodstvo županijske skupštine potrpava, evo, sve ovo čemu ste vi danas govorili, ne dajući zastupnicima šansu da raspravljaju u ovom izvještaju rada. Gledajte, ja se namjerno neću doticati politike i vođenja županijske skupštine, međutim i na samoj sjednici sam istakao samo problem upravljanja ŽGD-om. Ovaj sistem je osmislio neko za jednokratno rješenje kad su bili u sukobu interesa pa su sjetili nekih povjerenika skupštine koji su toliki stručnjaci pa gospodare s 30 miliona maraka svake godine, a ne odgovaraju nikom. Sistem je problematičan. I pitanje je ovdje da li je skupština uopće imala priliku raspravljati o ovome. Mi smo došli u probleme i sa bivšom upravom upravo kod smanjenja temeljnog kapitala. Jer meni je bilo nezamislivo da se umanjuje temeljni kapital, a da o tome vlasnik ne zna ništa. Međutim, to je po statutu koji je izmijenjen nekoliko puta, očito sasvim zakonito. Što je s lovištima, koncesijama na lovištima, koje imaju ŽGD, sada se na prošloj konferenciji rekao da im se to oduzeo. Da, niko njima nije oduzeo lovišta, nego je stav ŽGD-a sve ove godine bio da njih lovišta ne zanimaju. Silom zakona i neprovođenjem zakona od strane vlade, ta se lovište iz godine u godinu dodjeljuju na godinu dana. ŽGD je izrazito ovdje bio stava obe uprave da njima su lovišta teret i da ih ne zanimaju. Međutim, u sadašnjoj situaciji, kad bi mi njima dajemo lovišta na jednu godinu, oni su nama pozvali federalnog inspektora da ispita valjanost i ugovora. Da sebi ne bi valili problem, mi smo jednostavno ove godine uskratili ugovor jer ih ne zanimaju, a čekamo priliku da se provede zakon o lovstvu i da se gospodarska lovišta na zakonit način dodijeli u zakup. Nažalost, ŽGD nije zatim imao interese, ako izmjerite rezultate od njihovog upravljanja lovištem u zadnjih 5 godina, mislim da im je prihod bio, nemojte da pogrešim, 10.000 maraka. Sva lovišta. Tako je. I još jedno pitanje, bili po vama ova uprava ŽGD-a trebalo otići ovdje? Slušajte, ono što mene ovdje prije svega zanima, ja sam ministar koji nije trebao ovdje sjediti. Nisam želio biti ministar šumarstva godinu dana po isteku mandata i razgovarati o ovome svemu. Mene zanima budućnost ŽGD-a i ni jedna uprava više ne smije biti u poziciji da se na ovakav način ponaša, da političkim trgovinama preko leđa ŽGD-a lomi stvari u Herceg-bosanskoj županiji. To je jedini motiv i razlog zašto je ova konferencija održana, a dat priliku ŽGD-u da se na neki način konsolidira i da krene naprijed. Ja niti imenujem upravitelje, niti imenujem ŽGD-ove direktore, niti ih predlažem, a nismo to radili ni u prošlosti. Ministarstvo te ovlasti nema. To radi skupština, to radi vlasnik i nadam se da će vlasnik se početi savjesno ponašati prema najvrijednijem resursu u ovoj županiji i da ćemo imati neke nove i bolje vijesti iz ŽGD u periodu koji dolazi. Najavili ste neke tužbe, mene zanima ko će tužiti, kada i da li vam možete taksativno nabrojati koga? Znači, vrlo jednostavno, tužit će ministarstvo koje je ustvrdilo nezakonitosti i nepoštivanje zakona o šumama. Tužit ćemo sve one za koje smatramo da su odgovorni za počinjenje tih djela. Bilo da su pitanju tehničke naravi, evo, na primjer, gospodin Mioć je sam rekao da je kršen zakon, nije poduzeo ništa i nastavio ga kršiti. I imamo papir koji je on potpisao. Koga bi ja trebao za ovo tužiti? Ili ministarstvo? I svi koji su najodgovorniji u tom lancu su već dobili prijave ili se radi prema drugim institucijama unutar BiH. Računate da bi neko mogao pred vas podnijeti tužbu zbog nečinjenja, jer se ipak vi ministara događalo se u vašem mandatu. Da, nema nikakvih problema s tim jer mi imamo dovoljno dokumentacije, argumenata, dopisa, akcija, aktivnosti kojima smo upravo pokušali spriječiti da se ovo dogodi. I po saznanjima ovakvih stvari, kad smo obradili podatke što je zakonska obaveza bila ŽGD-a da radi, da godišnje nas izvještava šta je to godišnji etat i šta se poslije kao godinu dana. To što oni to nisu radili, dostavljali nama, to nije naš problem. Tako da se ja takvih najava tužbi uopće ne ustručavam. Mi smo stvarno nešto ovdje radili, pokušali raditi u šumarstvu. To je druga stvar što nismo izlazili u medije, nismo preko medija to radili, a vi se sjećate svih mojih rasprava na skupštini svaki put kad je bila tema ŽGD i šumarstvo, ja sam uvijek govorio isto. Kako tumačite to što, evo, u ovom
stranke, odnosno iz reda Hrvata? Pa gledajte, ja ponavljam vam, ovakav način upravljanje SGD-om je neodrživ. I nije normalno da vam najboljim resursom gospodari ili odlučuje o njemu pet povjerenika. Šta se iz toga dogodilo u proteklih 10-15 godina i šta je tu bitno bilo iz koje općine bio? Ako je to najbitnije, onda bi trebalo se pokazati na rezultatu da je takav način imenovanja povjerenika koji je po meni pogrešan i odakle oni dolazi najbolja garancija da će se nešto raditi u redu. Međutim, ti ljudi, osim što su se brinuli za sebe, ti pa evo gospodine Ile Kreze, koji isto vrijeme je član Skupštine Šuma i specijalni savjetnik sa uredom u Glamoču u SGD-u, znači zaposlen, i on isključivo tu brine o sebi svojim primanjima i onda diže halabuku oko Glamoča i brige za nerazvijene općine kad se ugrozi ta jedna komotna pozicija koja mu je politika omogućila. A što je on konkretno poduzeo po ovim pitanjima u ime vlasnika? Sistem se mora mijenjati. Ko je odakle izabran i na koji način su oni birali, ja stvarno u to ne ulazim. Kako komentirate ovo što na ovim ključnim sjednicama nije bilo predstavnika iz reda srpskog i bošnjačkog naroda na skupštini Šibenika? Pa gledajte, kad se rušio zakon o izmjenama dopunama zakona koji isključivo tehničke naravi bio, znači kad smo mi pokušali uvesti transparentan i moderan rad u šumarstvu, tad se potezao vitalni nacionalni interes. Kad se formiraju vlade u Herceg-Bosanskoj županiji, tad se onda igra sa strane prije svega hrvatske politike na kartu bošnjački i srpski nacionalni interesa, a za uzvrat se zapošljavaju ljudi u šumariji. Ovaj tjedan je 10 novih ljudi zaposleno u SGD. I upravo iz tih igara koje se igraju, a ono što je bitno i ono bez čega polako svi ostajemo, to ćemo svi zanemariti. Nikoga živog, imam jednu osobu koja je rodbinski vezana sa mnom sa SGD-om, a počela rad 3 godine prije nego što sam ja postao ministar. Kad će kao? Ako smo završili...